Nela Sršen je 2011. kupila česticu zemlje u Zatonu s namjerom kako bi kupila jedan manji komad zemlje u svrhu gradnje okućnice. Odradilo se utvrđivanje granice pomorskog dobra, iz čega proizlazi zaključak kako ne postoji prepreka obnove ruševne kućice. Bila sam jedina koja se prijavila na taj natječaj. Tu je bilo više naravno čestica koje su se davale, jedna od tih je bila i moja. Sve one i ceste i vode, sve ono što su mi dali, svi oni koji su dali autorizaciju prije natječaja. Nakon natječaja koji sam uplatila novac, su mi poništili natječaj. Kao jedan od razloga poništenja natječaja je tada bila izgradnja treće trake, čiji je prioritet razumjela, no nakon toliko godina čekanja na projekt je shvatila kako nije ni trebalo biti upitno prodavanje čestice jer nije ometalo novu traku. Početkom prošle godine Ministarstvo državne imovine ponovno objavljuje javni poziv za kupnju nekretnina. Tu sam se osjetila jako poražena u smislu da koju minutu prije pretpostavljam javio se netko drugi koji je ponudio samo 1000 kuna više od onoga što sam ja ponudila, a ponudila sam više od one osnovne bazalne početne cijene. Dakle, mislim da to samo po sebi već govori da iza svega toga je bio netko drugi i da se radilo meni iza leđa. Ali ono što je uistinu bilo dubiozno od samog početka, da se na javni natječaj prodaje jedna čestica u cjelini, a znajući da se na toj čestici već postoji tuđe vlasništvo, dakle jedna druga čestica. Ministarstvo je tada predlaže sklapanje ugovora o osnivanju prava služnosti pristupnom putu, a navedenu česticu poklanja gradu Dubrovniku, nakon čega Sršen stupa u vezu s gradonačelnikom. Sam jako iznenađena gradonačelnikovim izjavama. Jedna od izjava gradonačelnika je bila da će biti ljubazan, da će mi doći u susret i da će mi pomoći da riješim služni put. Gospodin gradonačelnik zna jako dobro da ja taj služni put imam već od prošle godine. Upoznat je s tim, ja sam već upisana u katastar, dakle nije problem služnog puta, ja ga već imam godinu i pol dana. Prije nekoliko mjeseci joj je bio zagrađeni služni put, a nejasno je zašto ona ne bi mogla biti susjed Zatonjanima koji bi imali svoj dio čestice, no nakon ovoliko godina navodi kako je shvatila. Namjera je svih ovih godina da se čestica ne da ni njoj ni Zatonjanima.